Ljudi, ja mislim da vidim vještice i Jeffa kako se... Navlače se, ukrali su mi poklon, pošiljku. To su moje Cleveland Spooky majice. Vještice je ukrala ovo. Ja ne mogu vjerovat. Moram ih zaustavit. Alo, vraćajte moje Cleveland Spooky majice, vidi ovo. Ne, vještice je ukrala majicu. Jeff, kud ideš? Spriječu. Jeff je krenuo za njom, ljudi. Cleveland Spooky majice ukrali su mi, poštar je sad donio. Vidite kako cool izgledaju, ja ne mogu vjerovat šta su mi napravili. Moram ih spriječit nekako. Vraćaj majicu, vještice, glupa. Ljudi, gdje je ona? Jo, izgleda su pobjegli, šta sad da radim? Ljudi, poručite majice na Cigvan Shopu, znači ovo su super cool spooky majice koje izlaze 1.5, znači 1. maja, 1. svibnja. Jeff, jesi tu? Vratio si majicu, daj pet, daj pet! Vratio si majicu, ljudi! Evo ga, znači vještica nam je pokušala ukrast na moju spooky Cigvan majicu koja izgleda previše cool, pogledajte od ozada, znači piše Cigvan. I sa prijeda je Jeff ubica koji i duhovi ovdje, vidite kako cool izgleda. Posjetite svi Cigvan Shop 1.5, otvara se.